Dobar vam dan, dragi šestaši. Ja sam Matilda Marković, učiteljica hrvatskog jezika i danas ću s vama održati sat hrvatskog jezika. Nalazimo se u temi Škola koju volim, a naziv naše današnje video lekcije je Portret. Koja su naša današnja očekivanja? Koja su očekivanja od ove video lekcije? Što ćete vi danas točno raditi? Pročitat ćete tekst Učenički uradak Moj veliki brat. Zatim ćete na tekst uočiti i izdvojiti temeljne osobine glavnog lika, njegov izgled i unutarnje osobine. Promišljajući o tekstu, uočit ćete obilježja i značajke portreta, uočiti i izraditi plan pisanja, a nakon toga ćete samostalno prema zadanom planu pisanja te na temelju asocijacija napisati portret, odnosno tekst trodjelne strukture. Djeco, za praćenje ove video lekcije pripremite bilježnicu i olovku, a ovu video lekciju možete zaustaviti u bilo kojem trenutku ako želite nešto ponovno čuti ili pročitati. Djeco, promotrite ovu sliku. Je li vam poznata, jeste li ju već negdje možda vidjeli? Razmislite malo, što znamo o njoj? Koga ona prikazuje? Krenimo nekim redom. Vidimo svi da prikazuje neku ženu. No to je jedna poznata žena, to je slavna Mona Liza. Ta slika je i umjetničko djelo koje je naslikao slavni umjetnik Leonardo da Vinci. Ova slika je i portret, jer prikazuje osobu. Slikar svoje umjetničko djelo stvara kistom i bojama i na taj način ga oblikuje. A što mislite, je li ono što stvori književnik također umjetničko djelo? Na koji način književnik stvara svoje umjetničko djelo? Književnik svoje umjetničko djelo stvara riječima. A sada i vi, djeco, uzmite svoje olovčice, otvorite bilježnicu i poigrajte se slikara. Nacrtajte svog brata ili sestru. Ili, ukoliko nemate brata i sestru, nacrtajte svog najboljeg prijatelja ili prijateljicu. Ali obratite pozornost na redosljed kojim ćete crtati. Pa obratite pozornost na visinu, je li prijatelj, brat, sestra visok, nizak, na njegov stas, je li možda mršav ili debeljuškast. Kakvu odjeću nosi? Zatim obratite pozornost na oblik glave, pa nacrtajte kosu. Zatim obratite pozornost na oblik lica, je li to lice izduženo ili možda zaobljeno. Zatim obratite pozornost na oči, nos i usne te ih nacrtajte. Nakon toga dodajte još neke pojedinosti u izgledu ako ih zamjećujete. Na primjer, ako djevojčica ili dječak nosi neku naušnicu ili ako imaju naočale. I ukoliko ste slijedili sve upute, nacrtali ste svoga prijatelja, brata, prijateljicu ili sestru. Što ste primijetili? Primijetili ste da ste crtali nekim redoslijedom, da ste slijedili neki redoslijed. Je li to važno? I zašto je to važno? Naučit ćemo danas. Poslušajte, djeco, sada tekst Učenički rad Moj veliki brat. Moj se brat zove Marko. Ima 18 godina i kaže da je sad odrastao i da mu više nitko ništa ne može. Iako moj brat izgleda poput tisuća ostalih tinejdžera, meni je on ipak nekako poseban. Izgledam se baš kao, kako i sam voli reći, nije proslavio. Srednjeg je rasta iz sportske građe. Crna kosa stalno je raščupana poput ježevih bodlji, naročito u jutarnjim satima dok je ne ukroti gustom smjesom gela i vode. Lice mu je puno prištića na kojem se ističu vesele plave oči. Ponekad imam osjećaj da sjaje posebnim sjajem,
ponekad poprime boju neba, a ponekad su kao more pred oluju. Brat je rukometna nada našeg grada i omiljen je među djevojkama. Kad ide na trening, nosi na ramenu veliku torbu, svoju omiljenu plavu trenirku i crvene tenisice koje naziva sretnima jer mu uvijek donesu pobjedu. Najbolji prijatelj mu je Borna. On je zgodan i nema ni jedan prištić na licu. Brat kaže da je još u pelenama, svi se smiju njegovim šalama, ali ja i dalje mislim da je Borna baš zgodan. Ne voli baš čitati i uvijek je u pokretu. Često igra rukomet po stanu pa mamine slike završe na podu, a mi svi redom u kazni. Marko je dobar prijatelj i voli pomagati drugima. Već 5 godina volontira u Crvenom križu, a najsretnije je kad učini neko dobro djelo i njime obraduje starije. Naša susjeda Roza ga obožava jer joj svaki dan nosi drva na 4. kat. Obožava gledati western filmove i ponekad hoda poput kauboja. Prema meni je dobar. Često prije spavanja razgovaramo. Smijem se njegovim šalama, a on mi raščupa kosu. Pravim se da me to ljuti. Volim svoga brata jer znam da i on svoju sestru obožava. Upravo ste pročitali jedan opis, odnosno učenički rad. Razmislite malo o onome što ste pročitali. Tko je opisan u ovom tekstu? Pretpostavljam da ćete svi odgovoriti da je opisan brat. Čini li vam se Marko djecu zanimljivom osobom? Biste li voljeli poznavati ili imati prijatelja poput Marka? Uzmite sada svoje olovčice i zabilježite što ste doznali iz teksta o Markovu vanjsku izgledu. Obratite pozornost na desnu stranu gdje je izdvojen ulomak polaznog teksta. Što saznajemo o vanjskom izgledu? Saznali smo da Marko ima 18 godina. Saznali smo da je srednjeg rasta i sportske građe. Vrlo često Marko voli nositi plavu trenirku i crvene tenisice kad ide na trening. Često mu je njegova crna kosa raščupana. Ima prištavo lice, odnosno bubuljice na licu. Ima plave oči za koje smo saznali da mijenjaju boju od svjetlo do tamno plave. I saznali smo da nakon gledanja westerna hoda poput kauboja. A sada, djeco, zabilježite i što ste doznali o Markovu karakteru, o njegovim unutarnjim osobinama i odnosu prema drugima. Na desnoj strani je izdvojen ulomak u kojem su opisane njegove unutarnje osobine i njegov karakter. Što ste izdvojili? Njegove unutarnje osobine. Marko je dobar prijatelj. Saznali smo da voli pomagati drugima. Iz teksta smo saznali da Marko već 5 godina volontira u Crvenom križu. Sretan je kad učini dobro djelo. Iz teksta smo saznali i da susjedi Rozi svaki dan nosi drva na 4. kat i da ga ona zbog toga obožava. Saznali smo da Marko obožava svoju sestru koja piše ovaj sastavak i da se jako voli šaliti s njom. Saznali smo također da ne voli čitati, ali da voli western filmove. Promotrite, djeco, ponovno polazni tekst i uočite njegovu trodijelnu strukturu. Uvodni dio, glavni dio i završni dio.
Otkrite plan opisa kojim je pisan tekst Moj veliki brat. U uvodnom dijelu najavljena je tema. Autorica je istaknula da će opisivati svoga brata Marka, zatim je navela glavne osobine lika i razlog opisivanja. U drugom dijelu, odnosno u glavnom dijelu teksta, predstavljene su Markove vanjske i unutarnje osobine. I u završnom dijelu teksta autorica je sažela svoj opis i istaknula ključne osobine lika. Promotrite. Uočavate li određeni redoslijed opisivanja i zašto je to važno? Poslušajte. Srednjeg je rasta i sportske građe. Crna kosa je stalno raščupana, poput ježevih bodlji, naročito u jutarnjim satima dok je ne ukroti gustom smjestom gela i vode. Lice mu je puno prištića na kojem se ističu vesele plave oči. Ponekad imam osjećaj da sjaje posebnim sjajem. Ponekad poprime boju neba, a ponekad su kao more pred oluju. Što autorica ističe, odnosno na koji način opisuje svoga brata? Rast, građu, kosu, zatim lice i pojedinosti na tom licu. Kao što i sami primjećujete, autorica u svom opisu kreće od cjeline prema pojedinostima. Je li to važno? Naravno da jest. Opisivanje zahtijeva određeni redoslijed kako bi čitatelj lakše doživio ili zamišljao opisanu osobu. Proučite, djeco, značenje riječi portret prema školskom rječniku hrvatskog jezika koji možete naći na navedenoj poveznici. Školski rječnik hrvatskog jezika nudi objašnjenje riječi portret s dva stajališta. Tako razlikuje izraz portret u likovnoj umjetnosti i razlikuje izraz portret u književnosti. U likovnoj umjetnosti portret je slikarski, kiparski ili fotografski prikaz osobe s njezinim individualnim tjelesnim i psihičkim obilježjima. U književnosti portret je opis tjelesnog izgleda i osobina kakva lika u književnom djelu. Znamo da književnik svoje umjetničko djelo stvara riječima, stoga možemo zaključiti da književnost doista jest umjetnost riječi. Eto, djeco, vidjeli smo što školski rječnik hrvatskog jezika nudi kao objašnjenje riječi portret. Zato zapišite sada u svoje bilježnice. Što je portret? Portret je opis lika u književnom djelu koji objedinjuje vanjski izgled i unutarnje osobine nekog lika. Vanjski, odnosno tjelesni opis, usredotočen je na pojedinosti vanjskog izgleda lika od cjeline od općega prema pojedinačnom. Unutarnje osobine, to su karakterne osobine, duševna stanja i proživljavanja lika. A sada slijedi zadatak. Prisjetite se lika, učitelja ili učiteljice kojeg ili koju volite. Napišite. Prvo, plan pisanja portreta prema smjernicama, a zatim i portret svog najdražeg učitelja ili učiteljice prema svom planu. Plan pisanja. Ne zaboravite da pišete tekst trodjelne strukture. U uvodnom dijelu najavite temu o kome ćete pisati, napišite razlog opisivanja i predstavite svoj lik. U glavnom dijelu opišite njegov ili njezin vanjski izgled od cjeline prema pojedinostima. Nemojte zaboraviti, znači stas, visina, odjeća, glava, kosa, te zatim ostale pojedinosti lica.
Upotrijebite pridjeve u opisu. Istaknite njegove ili njezine unutarnje osobine, znači karakterne osobine, što ga, njega ili nju razlikuje od drugih učitelja, zašto ga volite ili čime se razlikuje. Opišite kakav je u odnosu prema drugima i njegove postupke. I u završnom dijelu u nekoliko rečenica izdvojite njegove ili njezine ključne osobine i po čemu ćete ga ili ju pamtiti. Napravite djeco dobar plan pisanja, onda vam neće biti teško ni napisati portret. I na kraju, nemojte zaboraviti provjeriti jezičnu točnost svog pisanog uratka. Kad ste napisali svoj pisani uradak, procijenite svoj rad. Kvačicom označite koliko ste bili uspješni. Pogledajte tvrdnje. Nakon svake pročitane tvrdnje, kvačicom označite jeste li to napravili uspješno, djelomično ili je potrebno ponoviti. Tvrdnje su sljedeće. Napisao ili napisala sam portret najdražeg učitelja ili učiteljice. Ostvarila sam trodilnu strukturu i poštivala zadani plan pisanja. Opisala sam vanjski izgled lika, pazeći na redoslijed opisa od cjeline prema pojedinostima. U tekstu sam prikazala unutarnje osobine, njegove postupke i odnos prema drugima. I zadnja tvrdnja primijenio ili primijenila sam pravopisna pravila. Djeco, nadam se da ste pišući ovaj svoj portret i vrednujući svoj pisani ostvaraj uočili i shvatili značajke portreta. A sada slijedi zadatak za samostalni rad. Odaberite jedan od dva ponuđena zadatka. Prvi zadatak. Pročitajte ili pošaljite elektroničkom poštom svoj uradak nekom od svojih prijatelja, a on neka pokuša odgonetnuti i prepoznati učitelja kojeg ste portretirali. U tekstu nemojte istaknuti učiteljevo ili učiteljičino ime. Drugi zadatak. Promotrite ovu fotografiju na desnoj strani. Zamislite biće ili osobu koja živi u ovom dvorcu i napišite njezin portret. Prisjetite se obilježja portreta. Najprije izradite plan pisanja, a nakon toga napišite portret prema izrađenom planu. I tako korak do korak došli smo i do kraja današnje video lekcije. Procijenite svoje sudjelovanje na današnjem satu. Nacrtajte djecu jedno okruglo lice, a zatim ćete veličinu svakog dijela lica prikazati prema zadanim smjernicama. Ako ste dobro slušali na današnjoj video lekciji, nacrtajte desno uho. Koliko vas je zanimalo ono što ste čuli, nacrtajte lijevo uho. Ako vas je jako zanimalo, onda ćete nacrtati veliko lijevo uho. Obzirom na to koliko ste razumjeli što je portret, nacrtajte desno oko. Obzirom na to koliko ste zadovoljni svojim portretom u bilježnici, znači svojim pisanim uratkom, nacrtajte lijevo oko. Obzirom na to koliko ste sudjelovali i odgovarali na pitanje, nacrtajte usta. Ako ste samostalno odgovarali na postavljanje pitanja, onda nacrtajte velika usta. Obzirom na to koliko ste danas saznali novih informacija, nacrtajte nos. Obzirom na to koliko vam se svidio ovaj nastavni sat, nacrtajte svome liku kosu. Ako vam se jako svidio, nacrtajte mu onda gustu kosu. I ako ste sve dobro napravili, upravo ste djecu nacrtali svoj portret s današnjeg sata, koji eto izgleda ovako. I tako korak po korak došli smo do kraja današnje video lekcije. Vidimo se
u nekoj drugoj video lekciji, a do tada srdačno vas pozdravljam. Doviđenja, djeco!